dragi naši, vrijeme je za novu dozu vijesti iz svijeta kulture. Stoga, udobno se smjestite i pogledajte što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. U gradskom kazalištu Žar ptica održana premijera monodrame Pustolovine baruna Minhausena. Centar Zagreba bogatiji za street art remek dijela u sklopu izložbe Ulični triptih. Donosimo vam detalje izložbe Plain Air Tomislava Čeranića. A u intervjuu tjedna s inspektorom Željkom Krznarićem razgovarali smo o krivotvorenim umjetninama. Novi premijerni naslov jednog od najuspješnijih zagrebačkih dječjih kazališta Žar ptica je Pustolovine baruna Minhausena, autora Burgera Gottfrieda. U dječjim kazalištima navikli smo na plejadu glumačkih likova i promjena, no rijetko kada viđemo monodramu. Ovaj hrabar pothvat svojevrsna je pustolovina kako za Žar pticu, baš poput i podviga koje priča barun Minhausen, kojega utjelovljuje Marko Hergešić, dok režiju potpisuje Aleksandar Švabić. Pa evo, nekako slučajno je došlo do ovog naslova, ove suradnje. Mi se pokušavamo prilagoditi ovoj situaciji, ovim vremenima. I sve ove nekakve velike predstave sa desetak i više glumaca, mi smo nažalost morali to ostaviti za neka druga vremena. Idemo sa nekim manjim naslovima i tako Marko je Hergešić, naš član, iskazao želju, pošto dugo poznaje taj komad, voli to lice i želio je raditi baruna Minhausena, što smo mu mi omogućili, tako da njegov talent i njegovo raskošno glumačko umijeće može doći do izražaja. Pa da, evo, Pustolovine barona Minhausena, manje više ljudi to prepoznaju po sindromu laganja i to, ali evo, mi se nismo bavili time, već smo branili maštu i pravo svakog djeteta da mašta i malo smo ih podsjetili i djecu i njihove roditelje koji ih često dovedu da treba maštati, da možda te sve priče koje on priča nisu nužno laži, nego da možemo uživati u njima i zamisliti sebe možda u takvoj situaciji. Barun Minhausen povesti će djecu u svoje brojne pustolovine, baš kao i u romanu Birgera Gottfrieda. Imamo nešto leta na topovskim kuglama, imamo pojede me riba i tako ima. Većina ih je prepoznatljiva, ali smo se trudili sve spojeve velikih scena zapravo začiniti onim malim sitnim pričama na koje ljudi nisu navikli. Ovom predstavom Marko Hergešić slavi desetljeće svoje glumačke karijere. Zapravo 10 godina karijere, zapravo od prve premijere 10 godina, a evo teče mi 4. godina u kazalištu Žar ptica. Ali eto, oni su imali tu sreću da baš kod njih obilježim 10 godina karijere. Čini mi se sa idealnim naslovom, evo, jedna monodrama, ali drugačija od svih koje ste do sad vidjeli sigurno. Osim mogućnosti gledanja predstave u kazalištu, sada je to moguće i u vlastitom domu. Ne, tu se bilo je ljepljivo, sluzalo, vlažno. Smrljivo. I smrljivo je! Pa mi smo sada uveli u zadnjih nekoliko premijera i live stream, pošto je zbog mjera je malo gledalište i nekakvih 60-ak ljudi svega možemo primiti. Tako da smo uveli live stream, dakle prenos za premijere. A inače mi srijedom imamo u 19 sati online srijedu gdje puštamo neke stare predstave, tako da oni koji su i izvan Zagreba i koji su dalje, kojima kazalište inače nedostupno, mogu gledati predstave. Tako da ćemo, dok traje ovakva situacija, bit ćemo prisutni u nekakvom obliku online sadržaja. Koje će pustolovine legendarni barun Minhausen pripovijedati zagrebačkoj publici, ostaje na vama da istražite. Predstava je namijenjena djeci od 6 godina, a krajnje granice nema ako ste pustolovan tip. Kasnim! Izjurit ću iz kuće! Nespotrebno ću pokušati pretrčati cestu! Pip, pip! Ne može tako! Moramo kako spada! Pip! U vrijeme korona krize umjetnost se prilagođava svim oblicima pristupačnosti, a jedna od njih je svakako i izložba Ulični triptih, koju zaljubljenici likovnih umjetnosti mogu razgledati u hodu, i to u samom središtu Zagreba. U vrijeme virusne pandemije koja hara svijetom, zagrebačke ulice će tijekom 2021. godine postati muzej na otvorenome, i to oslikan pravim malim street art remek dijelima u sklopu Ulični triptih. Ulični triptih, dakle, radimo u suradnji sa turističkom zajednicom grada Zagreba, s kojom i inače lijepo surađujemo na projektima kada se radi o nekakvim
o nekoj revitalizaciji grada i zapravo pomoći gradu da osvane u nekim ljepšim i ljepšim veselijim bojama, pogotovo kada se radi o uređivanju starih zapuštenih pošaranih površina. Pa smo tako ulični triptih zamislili kao cjelogodišnji projekt, kako ju volimo zvati, izložbe u promjeni, na način da svaka tri mjeseca nove tri lokacije oslikavaju nova tri umjetnika Hrvatska. Turistička zajednica Grada Zagreba pokrenula je ovu inicijativu, ovaj umjetnički projekt u suradnji sa umjetničkim kolektivom udruge Preuredimo pumpu. Drago nam je da surađujemo na ovakvom projektu i drago nam je da će zapravo javni prostor ulice Grada Zagreba uljepšati te male street art, zapravo mala street art umjetnička remek dijela. I gledamo ovo kao jedan cjelogodišnji projekt koji će se kroz svaka tri mjeseca izmjenjivati umjetnici. Lokacije imamo tri, dvije će biti konstantne dok se izmjenjuje, ta dodaje se jedna nova. Drago nam je da su uključeni hrvatski umjetnici, hrvatski autori i da smo se povezali sa domaćom street art scenom, to nas veseli. A i zapravo kroz ovaj projekt željeli smo pokazati da ovakav način, sprej i kist ne predstavljaju samo i nisu uvijek vandalizam, već zaista kroz njih se mogu stvoriti mala umjetnička djela i uljepšati javni prostor, što evo, zaista tome će pridonijeti ovaj projekt. Unatoč vremenskim uvjetima koje su obilježili proteklih dana, to nije spriječilo umjetnost u nastojanju. Središte Zagreba je na tri najprometnije lokacije, Trg bana Josipa Jelačića, Radićevoj ulici i kod stepenica Tržnice Dolac, pretvoreno u slikarska platna od strane umjetnika Mislava Lešića, Zvonimira Haramije Hans i Borisa Bare. A ideja za taj motiv se desila sa dvije strane, s prve jer sam ja Slavonac, a s druge zato što je ovaj položaj za crtanje stara jezgra Zagreba i Dolac koji na neki način ima veze sa selom i takvom nekom narodnom, kulturnom, umjetničkom baštinom. Ja sam probao kao to naravno malo i pomiješati da ne bude sada da sam ja tu sad dovukao neku Slavoniju u Zagrebu, nego da sam čak i sa zagrebačkim nekim naravno starim štihom, starogradskim, pošto su i ovdje isto bili takozvani mužikaši, jel da, koji su iste instrumente svirali slične pjesme, da se njima na neki način daje nekakav obol i neka mala, kako bi to rekao, posveta. Pogotovo od doba tišine i straha da nekako malo s ovim, recimo, veselim motivima glazbe i veselja ljude nekako malo raspoložimo. Izlaganje pred građanima i otvaranje svoje umjetnosti prema svijetu od velikog je značaja za svakog umjetnika. To je uvijek lijepa stvar, približiti svoj rad što više ljudima, jer tu se stvaraju i poznanstva i neke onako lijepe reakcije koje uvijek mogu inspirirati, ali mislim, street artom se bavim već neko vrijeme, tako da sam i navikao biti izvan institucija, ali naravno, gdje god se može rad pokazati, bilo u galeriji, bilo na ulici, uvijek lijepo. Novi radovi će uljepšati zagrebačke ulice već u lipnju, a umjetnost će zasigurno skretati misli od neizvjesne stvarnosti, potresa i svih njegovih vidljivih posljedica, kao i virusne pandemije, te nas dolaskom turista barem malo predstavi kao prekrasnu umjetničku scenu. U zagrebačkom studiju Moderne galerije Josip Račić otvorena je izložba povjesničara umjetnosti i renomiranog umjetnika Tomislava Čeranića pod nazivom Plain Air. Riječ je o 15 crteža koje prikazuju fantazmagorični svijet hibridnih likova i figura. Baš kao i što sam naziv izložbe govori, Plain Air, Tomislav Čeranić u majstorskoj tehnici crteža olovkom na papiru se poigrava sa svjetlošću i sjenčanjem, stvarajući trodimenzionalna obličja koje umjetnik pronalazi u svojoj struci povijesti umjetnosti. Radi se o jednom Plain Air ciklusu nazvanom od njegove ideje koje zamišlja neki idealni Plain Air, idealni gradsko-povijesno-urbani od čovjeka stvoren krajolik. Riječ je o 15 crteža formata 70-50 uglavnom, ili nisu potpuno isti i mnogi misle toliko su minuciozno rađeni da su to grafike, da su to pakopis ili tako nešto. Što se tiče metode, imate jedno da, jedno ne, jedan polaritet, jedan uzdisaj, jedan izdisaj, to je osnova crno-bijelog svijeta i onda kad shvatimo da je pozitiv isto tako
jasan za dešifriranje kao i negativ, dolazimo sve u nekakve njegove prirodne čaroloje koje rađe na stupnjavanjem jednog da svjetlosti i jedne ne sjene i onda stupnjavanjem te sjene kroz nekoliko tonova olovka gradacijom je napravljen cijeli taj minuciozni crtež koji je briljantan i on spada Tomislav Čeranić među naše sigurno najizrazitije crtače. Riječ je o ciklusu crteža mistične umjetničke osobnosti, nastalom u 2014. i 2015. godini, a koji je po prvi puta izložen zagrebačkoj publici. Koncern ne referira samo na jednog umjetnika ili kao na modernu, kao referencu, kao što rade postmodernisti koji smatraju da moraju prepisivati, citirati, da bi bili aktualni. Njegovu citatnost ja gledam kao na otklon manirizma prema renesansi ili helenizma prema antičkoj strukturi, kao kraj jednog stila. I tako ta postmoderna počinje biti neki svojevrsni neomanirizam kao kraj jedne epohe koju smo svi svjesni da nakon ovog svijeta i nakon svih ovih pošasti koje su nam zadesili, svijet nikad neće biti isti. Da li je to kraj njega, o tome možemo samo špekulirati. Ali sigurno da je on u otklonu od jedne klasične ili modernističke norme. Umjetnik preciznim potezima olovkom utjelovljuje crteže koji pripadaju i prošlom i suvremenom dobu, a stvara poput Archibalda. On se referira podjednako na manirizam, vidjet ćete jednog Archibalda, slično gdje je zubalo i nekakav metalni predmet stvaraju Archiboldovsku glavu, ili ćete imati referenci na dadaizam, odnosno Marx Ernsta i nadrealizam, nekakve takve situacije, ili ćete negdje osjetiti Magrita. To su takve njegova nadrealna snoviđenja, kao da slike snova zrcali uz ove povijesne reference pred očima promatrača. I da biste dobili nadrealnu situaciju, trebate na nekoliko segmenata motiva staviti u neobične odnose. Uzmete renesansnu vječnicu, stavite kvadrifa u klasične antike, znači vozilo sa 4 konja, stavite nekakvo brdo i na nju neki grad i dobite potpuno nadrealnu ili neomanirističku situaciju. To su principi snoviđenja koje on funkcionira. A šta su snove? To su misli koje su halucinantne. Prema Ziriću citiram i prema Freudu, koje prolaze u halucinantno stanje. To su metaslike koje mi ne doživljavamo kao stvarne, one u stvari nisu stvarne. Slike kolektivno predstavljaju ono nesvjesno, precizirajući kako umjetnik snovima tumači svijet. Ovaj ciklus snoviđenja možete razgledati sve do 4. travnja u studiju Moderne galerije Josip Račić. U vremenima kada sve više kupujemo putem interneta ili planiramo kupiti umjetninu zbog pada cijena na tržištu, svakako treba pripaziti gdje ju i od koga kupujemo, jer nam je tržište preplavljeno krivotvorinama. Najsigurniji način je kupovina umjetnina direktno od umjetnika, no ako niste u mogućnosti, dobro se upoznajte s dijelom koje planirate kupiti kako bi izbjegli kupiti krivotvorinu. Tko ih radi, te koji autori se najviše krivotvore, otkrio nam je u intervjuu tjedna Željko Krznarić, policijski službenik obrade organiziranog kriminaliteta. Uglavnom osobe koje se bave umjetnošću i koje su u tom umjetničkom svijetu. Da li su to pojedini galeristi koji zbog nedostatka umjetnina rade, da li su to tiskari, da li su to dileri, teško je u tom odrediti iz jednog prostog razloga što ako pričamo o grafikama, to jest reprodukcijama koje se danas rade, one se rade u tiskarama. Postoji čovjek koji sporazum ima sa autorom, dobije autorsko pravo da može izraditi određen broj otisaka, on to radi, da li on odradi još 50, 100 listova više. Da li iza njega tiskar odradi 10, 20, 50 listova više, to je nemoguće utvrditi. Te cifre, te brojke ne postoje nigdje evidentirane. Pa manje više teško je dokazati tko je zapravo izvršio krivotvorenje. Ako ja kao čovjek koji je sklopio ugovor sa autorom da ćemo tiskati ediciju od 200 listova. Odradim takvu ediciju od 200 listova i svaki list mi potpiše autor. Ta nijedna grafika
ili reprodukcija nije krivotvorina. Ako sam odradio još 50 da autor ne zna, pa sam ga ja potpisao, onda sam ja počinio krivotvorenje. Kako policija dokazat ko je potpisao ili čije, ko je sad stavio ovdje potpis? Ovo je sad reproduciran isto tako potpis, ali koga je nemoguće. Kod ulja imate, angažiraju se studenti likovnih akademija koji imaju afiniteta prema određenim autorima. Čovjek naslika motiv određenog autora, ali ga ne potpiše. To nije krivotvorenje. Sve do onog trenutka dok netko ne stavi potpis tog autora. Tko je stavio potpis tog autora? Nemoguće je dokazati. Pa građani se rijetko javljaju. Manje više, ovo sve što smo do sada i otkrili i tehnike i načine su bile suradnja sa galeristima, znači ljudima koji se bave trgovinom i prodajom umjetnina, sa određenim ljudima koji imaju svoje udruge i poznavateljima umjetnosti i samim autorima. Znači sami autori reagiraju onog trenutka kada se na tržištu pojavi nešto ili im netko dojavi kako su kupili ili vidjeli, zna se. Manje više za sve naše autore se zna cijene od ulja, dimenzija ulja, grafika, veličine, to je dimenzija tih grafika, svi manje više imaju određenu cijenu. I nesrazmjer tih cijena, to smo i mi radili u policiji, da smo pratili trgovinu preko interneta, davno prije preko plavog oglasnika, sada je to sve internet, gdje se nudi na prodaju sve i svašta. I onda reagiramo kad vidimo nesrazmjer cijene i onoga šta piše, šta se zapravo prodaje, tada reagiramo i to. Ali opet ne možemo protiv te osobe koja prodaje podnijeti kaznenu prijavu da je ona vršila to krivotvorenje. Ne možemo dokazati. Pa kod nas se uglavnom domaći autori krivotvore, a strani autori nisu zanimljivi. Znači, imamo situaciju, ne znam, imao sam situaciju, to ste mogli čitati u Jutarnjem listu, Dali i Picasso, međutim, to su grafike kupljene preko eBay-a. Tako da toga imate za kupiti, Dalija i Picasso. Neki drugih autora nema, imali smo Warhola. Tako da naši autori u biti pokojni Veža, Lacković, Berber, Murtić, Jordan, od živućih Dimitrije Popović, Munir Vezović, manje više. To su znači, imali smo situaciju recimo kada je Josip Maništa izlagao u Glitoteci, pisale su o tome novine. Nedugo nakon toga je napravljena mapa, to jest postojala je mapa od Josipa Vaništa koja je uzeta i iz nje su izvađeni papiri i stavljani u okvir i u paspartu, znači prodavali se kao grafike. U prvom redu trebate poznavati umjetninu. Razlika je između ulja na platnu, akvarela, grafike, znači nije sve isto. Ja sam dobivao i pritužbe poglavito za našeg Zorana Krivića koji je prodavao na aukcijama, kako je on prodao krivotvorinu. Međutim, nije prodao zato što vi imate jednog motiva, to možete i ovdje vidjeti, kad bi bio original, ovo su sada krivotvorine. Jedan motiv se tiska u 100, 200 listova. Znači vi imate 200 identičnih grafika na tržištu i sve su originali. Znači nije niko prevaren. Nema, moja je. Oni brojevi 1 kroz 100, 1 kroz 99, 1 kroz 200. Da to niko ne zna, stroj kad isprinta, ko zna koji je koji broj. To je normalna stvar, autor piše 1 kroz 100. Imate autorska edicija, to je ona oznaka EA.
ona je kao puno više vrijednija nego. Nije ništa vrijednija jer iz istog stroja izašla. Samo prvih, ne znam, 50, ne prvih, nego 50 listova ide autoru i to je kao autorska edicija. Onih 150 ide čovjeku koji je tiskao. I to su nekakvi brojevi koji se stavljaju. Znači, sve su potpuno identične. To je nekada bilo kada se je radilo preko olovne ploče, pa je prvih 5, 6 ili 10 otisaka bilo puno kvalitetnije od onih kasnijih otisaka. Ali danas kad stroj radi, to je sve isto. Postoji, nažalost, crno tržište. Legalno crno tržište postoji. Znači, sva trgovina umjetnina je legalno crno tržište. Jer nema zakona. Vas niko ne obvezuje. Znači, jedino u slučaju umjetnina, umjetničko djelo, kada se vrši kupoprodaja, je roba široke potrošnje, ali kada tu istu umjetninu želite iznijeti iz Republike Hrvatske, onda je kulturna baština. I morate tražiti dozvolu Gradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture da vam izda dozvolu da tu umjetninu možete iznijeti iz Republike Hrvatske jer ta umjetnina nije kulturna baština. Ali kad ju prodajete, ne trebate nikoga ništa tražiti, ne trebate nikoga ništa pitati. I u tom segmentu su ljudi nezaštićeni. Kupci su nezaštićeni. Ja ne kažem i ne bih želio da me se krivo shvati da sad svi varaju i da niko ništa ne smije kupovati i tako dalje. Nije to točno. Jedan od primjera na koji način se ja kao policijski službenik zaštitim prilikom oduzimanja tih predmeta, da li su oni original ili su krivotvoreni, to ja ne znam. Znači ja ih oduzmem uz potvrdu prije oduzimanja predmeta i izvršim provjeru. Kad izvršim provjeru, tada dobijemo podatak da li su to krivotvorene umjetnine ili nisu. Ja se zaštitim na način da mi se na poleđini svake umjetnine, to ću vam pokazati na svim ostalim ovdje umjetninama koje sam oduzeo, obavezno napiše jedan tekst, ja imam tu unificiran jedan tekst, sliku predao policiji određenog dana i vlastoručni potpis osobe od koje ja to oduzim. Na taj način ne može nitko doći reći da je ova umjetnina zamijenjena od strane policije i da je on dao originalnu umjetninu, a da sam ja promijenio i dao mu krivotvorenu. Dragi naši, došli smo do kraja emisije. Novo druženje vam zakazujemo u istom terminu za točno tjedan dana. A do tad, srdačan pozdrav!